Izvinjavam, prevario sam. U kojem je 90% ljudi se obraća ne građanskim, već vjerskim pozdravom, na što mi stalno ukazujemo u svojim saopćenjima prema vijeću i tražimo da se u službenim prostorijama pozdravlja građanskim. Dakle, na vijeću su donijeli odluku o dodjeli koncesije, mada su imali naš pisani pismo od Komisije za očuvanje nacionalnih spomenika. I to je pismo prvo koje, u kojem smo mi obavješteni da je Elektroprivreda obavještena da se tu ne smije praviti hidrocentrala. Vijeće je ignorisalo izjev par vijećnika, dr. Drljević i kolega iz njegove stranke i mislim, još dvojica vijećnika su bila suzdržana, ostali su ismijavali ovaj naš dopis, odnosno dopis komisije, u čemu je prednjačio vijećnik Imamović, napominjem NS, zato što je vijeće tada donijelo odluku da u komisiju za koncesije koju se plaća uđe Kreštura kao sekretar, NS Imamović kao vijećnik i ne znam, vjerovatno još vijećnika, što je očiti primjer korupcije.